Dobrodošla u meditaciju za balans i iscijeljenje grlene čakre. Udobno se smjesti, opusti. Uzmi jedan duboki udah i izdah. Još jedan duboki udah i izdah. Sa sljedećim dubokim udahom skupi sve napetosti, nervoze, probleme, sve što te muči u tijelu i umu. Duboki udah i izdah. Otpusti. Bravo. U ovome trenutku osjećaš kako su sve napetosti iz tvoga tijela nestale. Noge su potpuno opuštene, trbuh, prsa, leđa, ramena, ruke, grlo, čeljust, nos, oči, tjeme, cijela glava, cijelo tijelo. U ovome trenutku ne trebaš nigdje drugdje biti i o ničem drugom razmišljati, nego biti ovdje i sada. Osjećaš kako korijenčići rastu iz tvoga tijela, čineći tvoje tijelo još težim, još mekšim, još opuštenijim i povlačete kroz sve slojeve zemlje do samog središta, gdje se osjećaš sigurno, ugodno, zaštićeno, voljeno. Prebacuješ fokus na svoju grlenu čakru. Promatraš boju, teksturu, koliko se brzo vrti i što općenito osjećaš u području grla, čeljusti, vrata. Postoje li neki osjećaj, neke riječi, neke misli? I sada shvaćaš da je došlo vrijeme da pročistiš svoju grlenu čakru, svoju komunikaciju, svoju volju i namjeru i da preuzmeš odgovornost za svoj dio. I u ovome trenutku iskaču iz grlene čakre sve nevolje koje si prouzrokovala sebi i drugima. Jasno, nenamjerno, ali važno je da ih sada postaneš svjesna, da se one više ne ponavljaju. Promatraj tko izlazi, koga si možda ti povrijedila svojim riječima ili djelima. Kako si sebe povrijedila, na koji način svojim unutarnjim govorom i djelima. Vidi slike, riječi, emocije koje dolaze. Znam da je teško, ali upravo se prazniš od otrova. Otrova koji je stvorila zasjenjena strana snage tvoje volje. Nakon ovoga, energija svega što činiš kako bi se iscijelila, uključujući i vizualizacije, postaće moćnija. Okaljana volja pridonosi samo okaljanu energiju. Došlo je vrijeme za čišćenje. I ako treba, pusti glas. Viči, riči. Progutaj tu knedlu jednom zauvijek. Nakašlji se. Sve senzacije koje ti sada dolaze su dobrodošle.
Znam da je možda malo neugodno, ali možeš ti to i vrijedi. Promotri koje krive prosudbe, koje krive riječi, koje teške riječi si izgovorila ili nisi sebi i drugima. Priznaj sada sebi sve ono nešto što je do sada bilo u pozadini svijesti, ali nikako nije izašlo van. Nemaš se čega sramiti. Svi mi imamo isto. Samo neki su hrabri i otvoreni da prođu kroz ovu dolinu, a neki drugi će zauvijek, nažalost, izbjegavati. Dugoročno oni će platiti veću cijenu. A ti ćeš pokupiti plodove ove hrabrosti i rada. I sada zamisli ljude s kojima imaš nedovršenih poslova 5. čakre. Kome trebaš nešto reći kako bi obnovila svoj duh? I kogod da sada dođe, reci mu sve što mu imaš za reći. I ne moraš biti pristojna. Ne moraš paziti kako će se taj neko osjećati, što će misliti. Sada u ovom trenutku možeš reći što god tvoje srce, tvoja maternica, tvoj jajnici, tvoj želudac, tvoja pluća, tvoje korijenje želi reći. Sve reci. U ovome trenutku ti si u pravu, bez obzira da li je to zaista tako. Reci sve što ti je na duši. Tko te to zbunjuje ili stvara nevolje? I na koji način su ti isti ljudi odigrali pozitivnu ulogu u tvom životu? Prizovi energiju pravilnog prosuđivanja i moć neuvjetne ljubavi, bezuvjetne ljubavi i zahvalnosti da oživi u tebi. Osjetite energiju oko sebe i ljudi koji su se trenutno pojavili oko tebe. I znaš da nemaš pojma zašto su ti ljudi u tvom životu. Koliko znaš, oni mogu biti savršen katalizator koji potiče tvoj uspjeh. Mogu biti slučajnost. Odnosi su tajne. I u većini slučajeva ne prodremo uvijek u same dubine tih tajni. Ali ono što uvijek možemo je izraziti svoju zahvalnost za ulogu koju odigraju u našim životima i za mogućnost što smo mi bili u njihovima i što smo jedni od drugih toliko mogli naučiti na bilo koji način. Neki nam se sviđa više, neki manje. I sada za svaku osobu koja se pojavila tokom ove vježbe ponavljaš rečenicu: prihvaćam te sa zahvalnošću i povlačim svaki energetski krug svoje energije od svega što sam prosuđivala
osuđivala. Prihvaćam te sa zahvalnošću i povlačim svaki energetski krug svoje energije od svega što sam prosuđivala, osuđivala. Prihvaćam te sa zahvalnošću i povlačim svaki energetski krug svoje energije od svega što sam prosuđivala, osuđivala. Ovo je jedna malo teža vježba i zahtjeva da se prisjetimo svih onih trenutaka kada su nas drugi krivo prosuđivali i osuđivali. I znam da te to podsjeća na bol koju osjećaš i u sebi sada. Zagrli se i otpusti tuđe projekcije, tuđa mišljenja. Slobodna si. Svoju ljutnju prema onima koji su te krivo prosuđivali pogledaj kao nešto odvojeno od tebe, što ostaje tamo, tada i više na tebe ne utječe. I svako osuđivanje i prosuđivanje drugoga više ne primaš u sebe, ni u svoje srce, ni u svoje grlo, ni u svoje energetsko polje. Već vraćaš pošiljatelju da se sam nosi s tim. Sada svoju pažnju usredotoči na one koji si ti krivo prosuđivala i osjeti suosjećanje za njih. Ovo će ti pomoći da i one koji su tebe osuđivali bolje razumiješ, da ljutnja splasne i da shvatiš da smo svi u jednom plesu, korak naprijed, korak nazad, malo na jednom mjestu, pa malo na drugom, da bolje razumijemo sve pozicije. Zatražite oprost od onih koje si osuđivala. I za kraj dišemo, osjećajući kako iz trbuha, iz pupka, želuca, kroz srce i grlo, svakim udahom vučemo energiju oprosta, ljubavi, suosjećanja i mira. I kako sve te emocije pročišćavaju sve nakupljene taloge u našem grlu i u cijelom našem sustavu. I s izdahom to sve izbacujemo van. Svaki udah je udah oprosta, suosjećanja, ljubavi, lakoće, slobode, mira koji balansira čakru u točan ritam, točnu plavu nijansu koja tebi treba, u tvoju istinu, mudrost i slobodu. Od sada je tako lako izražavati sebe. Od sada je tako lako zauzeti se za sebe. Od sada je tako lako biti ona koja jesi. Kada budeš spremna, prodrmaj rukama i nogama i vrati se nazad.